Internacionalna britanska škola Bright Horizons obilježila je petu godinu svog djelovanja u Zagrebu. Ideja je bila osnovati školu, ponuditi vertikalu od našeg vrtića prema osnovnoškolskom obrazovanju, tako da smo odabrali jedan program koji radi na usavršavanju dječjih vještina, na mogućnosti zapravo djece da se pripreme za život u budućnosti, s time da smo odlučili uzeti međunarodni kurikulum za škole. Taj kurikulum danas koristi više od 95 zemalja u svijetu i više od 750 škola u svijetu. Tako da je zapravo taj sam kurikulum, njegovo djelovanje unutar samog programa je u interesu djeteta i djeca na način kako zapravo djeca prirodno uče. Svečano obilježavanje pete godišnjice Međunarodne britanske škole održano je pod pokroviteljstvom Britanske ambasade i Britanske gospodarske komore. Congratulations on the school for making a small start and growing. Čestitam škole, krenuli su s malim brojem učenika, a svake godine se više rastu. To je odlična škola, sretan sam što sam pokrovitelj te škole. Atmosfera u školi je nevjerojatna. Možete osjetiti toplinu i koliko su djeca sretna. Britanski obrazovni sustav stvara odlične studente i odlične rezultate. Različiti sustavi proizvode različite rezultate, ali ono što je odlično u britanskom sustavu je da ohrabruje briljantne umove, potiče djecu da budu znatiželjni, da postavljaju pitanja, a ne samo memoriraju činjenice. U Međunarodnoj britanskoj školi Bright Horizons ističu kako njeguju ljubav prema učenju, vrednujući ono što je jedinstveno za svako dijete. Međunarodni kurikulum usmjeren je prvenstveno na učenje djece vještinama potrebnim u suvremenom svijetu i društvu.